grad Dubrovnik raspisao natječaj za pročelnike, savjetnike i suradnike. Spominju se spajanja odjela i smjene na njihovom čelu. Razgovarali smo s bivšim kandidatima za gradonačelničku fotelju o tome kako bi oni reorganizirali gradsku upravu. Nakon naprasnog odlaska s čelnog mjesta u konzervatorskom odjelu u Dubrovniku i istrage koju je provodilo Ministarstvo kulture, o Žani Bači više ne govori nitko. Pitali smo resorno ministarstvo što su utvrdili u njenom slučaju, ali i kad je točno Antun Bače službeno imenovan na njenu poziciju. Strukovna grupa hotelijera mjesecima bez vodstva, predsjednik odavno završio mandat, zamjenik otišao u mirovinu. Neslužbeno doznajemo i kako dio strukovnih grupa pri Hrvatskoj gospodarskoj komori ne održava ni sastanke, pa ostaje pitanje čemu služi vodstvo strukovnih udruga. Porporela prepuna otpada u moru i izvan mora. Stanovnici povijesne jezgre revoltirani. Problem odlučili riješiti sami. I onda smo mi ko porporelaši, mislim uvijek je to spadalo, vamo reći, na naša leđa, jeli. Nismo se mi ni žalili ništa, ali onda dok je to bilo dva put jedno da se opere, pa je ok, jeli. Sad je onda došlo do situacije gdje je eskaliralo, nismo ni mogli, jeli, pokriti se s aparaturom koju smo imali. Dobar dan, cijenjeni gledatelji, pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Kako smo prvi izvijestili, u gradskoj upravi ovih dana na veliko se zapošljava, od pročelnika pa sve do savjetnika i suradnika. Upravo u duhu raspisanih natječaja za pročelničke fotelje i najavljenim kadrovskim i organizacijskim promjenama, razgovarali smo s dubrovačkim političarima koji su na zadnjim izborima pretendirali na gradonačelničko mjesto. Otkrili su nam kako bi oni organizirali gradsku upravu. Gradska uprava, kako smo izvještavali, raspisuje natječaj, traži za sad dva nova pročelnika, ali i još 7 zaposlenika. Jasno je, u tijeku je najavljena reorganizacija. Danima se nagađa o promjenama koje će se dogoditi, mogućem spajanju upravnih odjela i novim imenima u pročelničkim foteljama. Glavnu riječ tu vodi, naravno, gradonačelnik. Sukladno aktualnoj situaciji razgovarali smo s onima koji su na zadnjim izborima htjeli biti na čelu grada. Gradskoj upravi zamjeraju, uglavnom, istu stvar. Broj gradskih odjela, naravno, u gradu Dubrovniku ne bi se trebao povećavati, međutim imamo problem da se u kontinuitetu povećava broj zaposlenih. I većina od ovih pročelnika koje će gradonačelnik Franković vrlo vjerovatno i zamijeniti, ostaće raditi za gradsku upravu. Nove ugovore, rezultate natječaja dobit će novi, drugi neki pročelnici, a usto se još raspisuje natječaj i zapošljavanje nekoliko novih ljudi u odjel za izdavanje dozvola. Pa gradska uprava prije svega treba biti što efikasniji servis građanima i treba biti što optimalnije ustrojena. Ja osobno mislim da je naša gradska uprava preglomazna. Ono što tišti gradsku upravu, po mom shvaćanju, što ona pomalo postaje magazinom žonte. A to znači veliki broj bivših i onih koji će od sadašnjih postati bivši, parkiraju se na određena visoko pozicionirana, relativno vrlo dobro plaćena radna mjesta, bez ikakve odgovornosti. To je nešto što mene smeta. Problem broja zaposlenih, kaže Vičan, vuče i sadašnja, ali i one prošle gradske uprave. Broj ljudi u gradskoj upravi je također veći nego je potreban, ali to je problem koji se vuče još od svih prethodnih gradonačelnika. Naravno, tamo stoje pojedinci koje su doveli ovi ili oni, možda i ja ponekoga. Međutim, ono što sam govorio u kampanji, sad želim ponoviti, o čemu ću i sa govornice vijeća govoriti, ne bih dozvolio da nitko koji je zaposlenik gradske uprave dobije plaću koju nije zaradio. Za razliku od broja zaposlenih, broj upravnih odjela dijelu naših sugovornika nije sporan. U ovom trenutku ne bih smanjivao broj gradskih odjela, ali isto tako ne bih činio ovo što čini gradonačelnik Franković, povećavao broj zaposlenika, na primjer, u odjelu za izdavanje dozvola. Pa njegova je propaganda do sada bila novi GUP, umjeren odnos prema krajoliku, a vidimo da je praksa koju gradska uprava provodi izdavanje što je moguće više
dozvola? Nije presudno pitanje da li ima 11, 12 ili 8 upravnih odbora, upravnih odjela. Po meni bi bilo 5, ne više, samo 5. Ali ja nisam u poziciji da mogu reći bit će ovako. Ja mogu sugerirati, predlagati, diskutirati, što ću rado i činiti, argumentirati, obrazlagati, ali prijedlog daje gradonačelnik. No, Maro Kristić predlaže spajanje dijela gradskih upravnih tijela. Kada su u pitanju upravni odjeli, ja kad bih bio u poziciji odlučivati i nešto mijenjati, ja bih fuzirao određene upravne odjele. Tu prije svega mislim na to da bih spojio upravni odjel za promet i upravni odjel za komunalne poslove u jedan upravni odjel i isto tako bih napravio sa upravnim odjelom za izgradnju i upravljanje projektima, njega bih spojio sa upravnim odjelom za urbanizam. Podsjetimo, u tjednu za nama gradska uprava raspisala je natječaj za pročelnike upravnih odjela i to onog za izgradnju i upravljanje projektima, te onog za turizam, gospodarstvo i more, ali i 5 natječaja u kojim se traži 7 zaposlenika, vježbenika, suradnika i savjetnika. I dalje se ne zna ništa o istrazi koju je provodilo Ministarstvo kulture nad radom bivše pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku. O Žani Bači danas ne govori nitko iz Ministarstva kulture, ne odgovaraju na naše upite, a u međuvremenu na njeno mjesto zasjeo je Antun Bače koji je neposredno nakon istrage imenovan vršiteljem dužnosti. Julija Dragičević. U ožujku prošle godine medijskim prostorom grada Dubrovnika odjeknula je vijest kako se Žana Bača povukla s mjesta pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku. Iz Ministarstva kulture i medija prvo su tvrdili kako je ona otišla na bolovanje, no uskoro se ispostavilo kako je to bolovanje zapravo značilo finalni odlazak. Rad tada već bivše pročelnice Žane Bače češljalo i Ministarstvo kulture i medija i to od lipnja prošle godine. Kako se tada sumnjalo, izdavane su potvrde na projekte koji nisu čak imali ni građevinske dozvole. Jedan od spornih bio i onaj na Peskariji gdje je trebao biti postavljen montažni objekt i to u suglasnost dubrovačkih konzervatora. Umjesto Žane Bača, na čelo dubrovačkih konzervatora imenovan je Antun Bače, ali kao vršitelj dužnosti. Uskoro se i to promijenilo, jer ukoliko na stranicu ministarstva uđete danas, Antun Bače stoji kao pročelnik. U upitu Ministarstvu kulture i medija tražili smo da nam pojasne kad je točno Antun Bače imenovan pročelnikom, ali i na koji način, to jest raspisuju li se za tu poziciju natječaji. Osim podataka o imenovanju Antuna Bače, ministarstvo smo pitali kakva je situacija sa Žanom Bača, koje povrede dužnosti su u njenom slučaju točno utvrđene i jesu li podnesene bilo kakve prijave nadležnim institucijama. Do zaključenja ovog priloga odgovor nije stigao, no svakako ga očekujemo i po primitku ćemo ga objaviti. Strukovna udruga hotelijera, koju čine svi registrirani hoteli, a koja djeluje pod Županijskom komorom Dubrovnik već mjesecima, pazite sad ovo, nema vodstvo. Iz Županijske komore Dubrovnik u tome ne vide ništa sporno, jer, kako kažu, za sve je kriv, najveći krivac za sve i svašta u današnjem svijetu, a to je koronavirus, ali i nedostatak kompetentne osobe. Kako neslužbeno pak doznajemo, dio strukovnih udruga koje imaju vodstvo nemaju sastanke, pa ostaje pitanje koja je njihova svrha. Mjesecima strukovna grupa hotelijera nema vodstvo. Nakon 2 mandata predsjednik strukovne grupe hotelijera Željko Miletić povukao se s te pozicije, a nedugo nakon njega u mirovinu je otišao i njegov zamjenik Nikola Bogoje. Pa zato što je trenutnom predsjedniku istekao mandat i evo do idućeg, dakle do iduće sjednice strukovne grupe, onda praktički može izjave ako je nužno za medije davati bilo tko drugi ispred strukovne grupe ili u konačnici tajnik strukovne grupe. A tajnik, to jest tajnica koja o svemu odlučuje, je upravo Nikolina Trojić. Tako na funkciji predsjednika strukovne grupe hotelijera još od prošle godine nema nikoga. Željku je istekao mandat, evo sad nisam sigurna, to je bio 12. mjesec ili prošle godine ili godinu prije. Gospar Nikola je u međuvremenu pošao u mirovinu. A krivac što nema novog vodstva je koronavirus, a i nedostatak osobe koja bi došla na te pozicije. Iako nema ni predsjednika ni zamjenika, na službenim stranicama i dalje stare informacije.
Po pravilu tako to i stoji, dakle do službenog izbora stoje podaci oni koji su jedini službeni iz zadnjeg izbora. Dakle, kad bude idući izbor, tek se onda mogu staviti nova imena koja će biti tada definirana ili izabrana na sjednici. Prema poslovniku koji je donesen još 2015. spomenutu sjednicu sazivaju predsjednik i zamjenik kojih trenutačno nema, ali i tajnik, odnosno tajnica Trojić. Sama priča sa predsjednikom, zamjenikom je tehničke naravi i to se planira tamo negdje za jesen, dakle pretpostavljam 9. mjesec, kad ćemo onda iskoristiti priliku i da napravimo jedan rezime samih rezultata ove sezone. Operativno strukovna grupa djeluje, međutim u tom tehničkom dijelu će se izbor izvršiti na idućoj sjednici. Za komentar smo pokušali dobiti i bivšeg predsjednika Željka Miletića, koji nam je odgovorio kako nema vremena za bilo kakve izjave, te da će nam odgovoriti na pisani upit, ali tek sutra. Inače, kako neslužbeno doznajemo, predsjednici i zamjenici strukovnih grupa pri HGK nemaju naknade za rad, ali isto tako nemaju ni informacije, jer pojedine strukovne grupe ni ne održavaju sastanke, pa se postavlja pitanje čemu služe strukovne grupe i njihovo vodstvo. Ljetnikovac Orkočović trebao je postati nova kulturno-turistička destinacija koja bi obogatila ne samo sadržaj marine u Komolcu, već i turističku ponudu naše županije. Od izrade dokumentacije koju je financirala Europska unija do danas većeg pomaka na tom projektu uopće nema. Provjerili smo gdje je zapelo s dugo najavljivanom obnovom. Jedan od najljepših ljetnikovaca na dubrovačkom području godinama je netaknut. Sa svoja tri kata plus navodne podzemne katakombe, potencijal ove građevine iznimno je velik, no zasad neiskorišten. Ljetnikovac Orkočević izgrađen je još u 16. stoljeću, a danas je zaštićen kao kulturno dobro. Osim po svom interijeru i veličini, poznat je i po ovim širokim baroknim skalinima. Cjelovitom obnovom koja se najavljuje dugi niz godina, vrijedna je oko 60 milijuna kuna, Ljetnikovcu bi se vratio stari sjaj, obnavljali bi se vrtovi, ali interijer koji krije i tajne prostorije. Projekt pod nazivom Skala nova kulturno-turistička destinacija dobio je 2016. 2,7 milijuna kuna bespovratnih sredstava od Europske unije. Bili su to novci potrebni za izradu dokumentacije, a danas, 5 godina kasnije, veći radovi na Ljetnikovcu za sad još nisu započeli. No prije godinu dana stigle su dobre vijesti, izdana je građevinska dozvola. O točnom datumu početka radova nitko nije htio špekulirati, pa ni čelna osoba ACI-a Kristijan Pavić, no postavlja se pitanje što se otad na projektu zapravo radilo. Pa projekt je i dalje u stanju realizacije, znači aplicirao se prema europskim fondovima. Sad očekujemo da nađemo fond, novac i da krenemo sa realizacijom. A obnovom objekta planirani su i novi sadržaj, između ostaloga i ugostiteljski objekt. Prije svega želimo tu gastronomski dignuti još na viši nivo ACI Marina Dubrovnik, tako da bi to bio jedan svjetski poznati restoran, naravno, ako ga budemo mogli dovesti. Znači, tu bi bila suvenirnica, tu bi bila butik, znači sve ono što je jedan objekt, jedan kvalitetne, visoke kvalitete može sadržati u sebi. Osim ACI Marina, u projektu je do 2019. sudjelovao Hrvatski restauratorski zavod, koji je bio zadužen za provođenje konzervatorsko-restauratorskih istraživanja i izradu konzervatorske studije s prijedlogom obnove. Važnu ulogu imao je i Regionalni centar za izgradnju zajednice i razvoj civilnog društva Deša. Napravili su kurikulum škole za stare zanate, koja bi također trebala biti dijelom ponude Ljetnikovca. Željeli smo prvo ići na lokalno, na nešto naše, na prepoznavanje našeg identiteta. I kad govorimo o tome, tu je vez, imamo tri veza našega kraja, naše županije, to bi bio Konavolski, Primorski i Mljetski vez. Pa imamo pletenje vrše i košića od Mirtinog pruča, pa onda smo stavili kameno klesarstvo koje je bilo jako zastupljeno, jeli, imamo kamen, zašto ga ne obrađivati.
No sve je to još uvijek relativno daleka budućnost, jer jednom kad krenu radovi će vjerojatno trajati godinama, upravo zbog osjetljivosti same obnove, a izaci Marine nadaju se da će sve početi u roku od 3 godine od izdavanja građevinske dozvole. Situacija s otpadom na Porporeli svakim danom sve više zabrinjava stanovnike povijesne jezgre, otpada i u moru i izvan mora, a dok se nadležni sjete reagirati, porporelaši su odlučili uzeti stvari u svoje ruke. Porporela već neko vrijeme ne sjaju u svom punom sjaju. Porporelaši teško dolaze do adekvatne pomoći oko čišćenja otpada, pa je do sada taj teret bio isključivo na njihovim leđima. Pa ništa, ono, s obzirom na ove epidemiološke mjere i kako je određeno, poslije ponoća ljudi svaje koji u splitskim Bačvicama morali naći neko mjesto, jeli, gdje će se poći druži poslije ponoća, i počelo se događati da se ovdje skuplja stvarno ogroman broj ljudi, ono, preko 1000-1500 ljudi svaki dan. U zadnjih 20 dana je to kulminiralo, pa smo napravili apel, u biti poslali smo neke dopise, ne bili morali promijeniti situaciju koja do sad nije bila tako, ali ovo je u zadnje vrijeme katastrofa, pa smo se angažirali da riješimo nešto. Osim banjskog otpada koji uništava izgled, ali i reputaciju jednog od najljepših mjesta u gradu, problem pravi i otpad unutar mora. A kako bi se s čišćenjem cijelog prostora što prije efikasnije krenulo, morali su nabaviti i posebne pumpe koje su, kako kažu na Porporeli, sami financirali. Problem je li općenito čišćenja Porporele, s obzirom da je prvi šaht odakle se voda može crpiti ispred katedrale, onda je bilo sa tim maningama, sa cijevima koje se dovode. Do tu bio problem, uvijek je bila operativa problem, onaj mali autić što dolazi ne može pokriti takav posao. I onda smo mi ko porporelaši, mislim uvijek je to spadalo, vamo reći, na naša leđa. Nismo se mi ni žalili ni ništa, ali onda dok je to bilo 2 puta tjedno da se opere, pa je ok. Sad je došlo do situacije gdje je eskaliralo, nismo ni mogli pokriti se s aparaturom koju smo imali. I onda smo na kraju odlučili njima pisa za neku pomoć da se nešto izorganizira. Da situacija na Porporeli nikako nije bajna pokazuje velika količina otpada, ali i stakla koji se svakodnevno nalazi na jednom od najljepših mjesta na svijetu. Kako kažu, do rješenja bi trebalo doći sutra, a Porporela bi ponovo trebala zasjeti u svom punom sjaju. Pokušali smo kontaktirati Marka Ivekovića, direktora Čistoće, koji je bio voljan istupiti pred kamere s novim planovima u vezi rješenja problema, ali iz grada Dubrovnika nisu mu dali dozvolu za izjavu. Znate što, došli smo, mislim, ne mogu reći da su nas odbili ili da nisu htjeli ili nešto, ali situacija je bila takva. Do sad uopće mi nismo imali takvu vrstu razgovora, takve hitnosti, ja moram reći, zbog situacije što se događa. Baš smo danas i dobili neku povratnu informaciju da su se možda i Čistoća organizirala, da će oni sa svojom nekom pumpom 2 puta tjedno pokriti to, mi da pokrijemo isto svaki taj drugi dan, i to će biti super. U neformalnom razgovoru od Ivekovića smo saznali kako će od sutra rješenje problema biti jasno izloženo, te kako će Porporela ipak dobiti nove potrebne pumpe i preuzeti taj teret na sebe. Problem je staklo u biti najveći, prolije se tu alkohol, to manje više, samo ono, kad se ta stakla slomio se boce, čaše, ljudi kupuju u butigama, pripreme se prije ponoća, kupe alkohol, dođu ovdje poslije ponoća, zabavljaju se, to se slomije. Je li do takvog scenarija trebalo doći i zašto ovaj problem nije riješen ranije, teško je komentirati. Ono čemu se svi nadaju je da će Porporela uskoro dobiti adekvatnu pomoć i ponovo biti ona stara s razglednice. A zagađeno je i dalje more u Staroj Mokošici. Objavio je to Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije nakon 6. redovitog ispitivanja kakvoće mora. Naime, u razdoblju od 26. srpnja do 3. kolovoza ispitani su uzorci mora sa 121 plaže u našoj županiji, a negativnu ocjenu dobilo je samo more u Staroj Mokošici. Nadzorom je utvrđeno kako se onečišćenje može povezati s izvođenjem radova na izgradnji sustava javne odvodnje na području Stare Mokošice, te je zbog zaštite kupača postavljena zabrana kupanja. Podsjetimo, još od lipnja učestalo je onečišćenje mora u Staroj Mokošici, a prema uredbi o kakvoći mora za kupanje, uzorkovanje mora ponavljat će se do prestanka onečišćenja.
Za nama je crni vikend na prometnicama. Jedna osoba je preminula, a 16 ih je ozlijeđeno. Čest uzrok nesreća je umor vozača koji je zapravo teško dokazati. Dok iz policije najavljuju pojačanu kontrolu s ciljem prevencije, iz Udruge sigurnost u prometu predlažu i određena dugoročna rješenja. U proteklom tjednu na području naše županije zabilježena je jedna teška prometna nesreća u kojoj je jedna osoba smrtno stradala, dok je u 11 prometnih nesreća bilo ozlijeđenih osoba. Iz policije kažu bio je to jedan od dva najprometnija vikenda. Nažalost, svjedoci smo da u ranim jutarnjim satima, pogotovo nakon iscrpne noćne vožnje, dolazi do umora, zamora, odnosno umora vozača i time gumljena koncentracija. Jednostavno, ljudsko tijelo u svojoj 24-satnom ciklusu ne funkcionira isto. Znači, noćne vožnje, izuzetno naporne vožnje, pred zoru dolazi do zamora, sna, gubitka koncentracije i jednostavno čovjek je savladan, ne može se skoncentrirati na vožnju. Iz Udruge sigurnost u prometu ističu kako je problem taj što je umor teško dokazati. Vozači rijetko priznaju krivnju, a sudar ih razbudi pa nema ni tragova, pospanosti ni svjedoka. Ipak postoje određene specifičnosti kod prometnih nesreća za koje se smatra da su prouzrokovane umorom. Često su one, recimo, teže prometne nesreće u kojima nerijetko se dogodi da vozač pogine, kao recimo u ovoj prometnoj nesreći na Žalima. Vozački umor je najvažnije prepoznati na vrijeme. Napraviti pauzu, prošetati, ne znam, popiti kavu, popričati sa suvozačem ili pojačati radio. Pavela predlaže i potencijalna rješenja. Države mogu informirati vozače o opasnostima vozačkog umora i mogu postaviti rumble strips, a to su ove vibracijske trake, po rubovima i na sredini trake. Odnosno zvučne ili vibracijske trake koje se radi hrapavljenja dijele ceste, glodamljenjem ili nanošenjem tankih reljetnih slojeva i one sami svojim zvučnim trakom predstavljaju jednostavan i jeftin način upozoravanja vozača ili buđenje. S obzirom na to da i sljedećeg vikenda očekuju pojačan opseg prometa, policija će pojačati kontrole, no poručuju kako ipak sve ovisi o savjesti vozača. Ovdje bi apelirao i sugerirao vozačima na neke sugestije koje bi policija iznijela ovdje za predstojeći vikend, a to je da na put krenu odmorni, da to nikako ne koriste poslije svoga radnoga vremena jer su dodatno iscrpljeni i umoreni, da ako je moguće ne koriste za odlazak prema turističkim odredištima i mjestima svoga boravka u petak popodne, subotu jutro ili nedjelju poslije podne. Vuletić kaže kako je problem i stanje na prometnicama, kao i činjenica da ne postoje alternativni pravci na koje bi se vozila mogla preusmjeriti u slučaju nesreće i povećane gužve. Na to pak ni policija ni udruge ne mogu utjecati. Pojedini dubrovački ugostitelji pokrenuli su trend 100% procijepljenosti među svojim zaposlenicima. Koliko je lakše raditi u takvim uvjetima, ali i osjećati sigurnost, provjerila je Ivana Pavlić-Pavlina. Da je turistička sezona ipak pokazala svoje bolje lice, pokazuju i brojke koje ugostiteljskim objektima, za razliku od prošle godine, ipak idu u korist. Za sada ova sezona se pokazala boljom nego prošlom godinom, jer prošle godine smo već u osmom mjesecu je došlo pred kraj osmog mjeseca zatvaranje od Britanaca, Engleza i ovoga, toga sada nema. Kako bi zaštitili sebe, ali i goste, dubrovački ugostitelji prepoznali su važnost cijepljenja kao dio ukupne odgovornosti. U objektu radi 30 djelatnika. Svih 30 je svojevoljno prepoznalo i odlučilo se cijepiti. Kako radi svoje sigurnosti, tako radi sigurnosti gosti u koji nam dolaze. A da je lakše disati u sigurnom okruženju, smatraju i zaposlenici dubrovačkog restorana koji su uvjereni kako je sada situacija sigurnija za njih, ali i za goste koji ih posjećuju. U objektu su svi djelatnici procijepljeni i sa lakoćom dolazimo na posao znajući da smo svi sigurni, da smo sigurni prvo za sebe pa onda za našu okolinu pa tako i za goste koji ulaze u objekat. Dakle, svi se osjećamo sada sigurno, mnogo smo opušteniji, lakše nam je raditi, nismo pod stresom, tako da
i gosti su to dobro primili, jako su veseli zbog toga. Ne znam kako da ne uzmem, postoji neka doza sigurnosti, sad kad znaš da si cijepen, manja je šansa da dođe do zaraze, preporučio bi svima da se cijepe ako su mogućnosti, lakše će i sebi život, a i drugima. Iako je cijepljenje stvar osobnog odabira i nije obvezno, epidemiološka struka i Vlada Republike Hrvatske potiču što veću procijepljenost među građanima, pa tako i u ugostiteljskim objektima. Imperativ je potaknuti brigu o zdravlju, ali i brigu o turističkoj sezoni. I apsolutno moj je savjet kao i uvijek do sada, kao što znate, da svi koji mogu, koji nemaju zdravstvenu kontraindikaciju, da se cijepe. Ono što sa sigurnošću možemo zaključiti je da je savjesnost svakog pojedinca izuzetno bitna u ovim trenucima kako bi se osjećaj sigurnosti podigao na višu razinu, ali krajnju odluku pojedinac ipak donosi sam. Vrijeme je za sport. U studiju mi se pridružio kolega Davor Lopin. Davore, izvoli. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u sportskim minutama. Džudašica Dubrovnika 1966 Petronjela Pavić osvojila je zlatnu medalju na Europskom seniorskom kupu koji se održao u Rusiji. Osim Pavić, rezultatima se mogu pohvaliti i Anđela Violić, također džudašica Dubrovnika 1966 Iva Oberan iz judo kluba Župa Dubrovačka koje se u Dubrovnik vraćaju s broncom oko vrata. Zlatna Petronjela Pavić javila se s dojmovima za Dubrovačku televiziju iz Rusije. Jako sam zadovoljna sa natjecanjem, s obzirom da mi je ovo prvo natjecanje nakon dugo vremena i prva medalja nakon skoro dvije godine od europskog. Natjecanje je bilo jako dobro, s obzirom da sam je bila prva. Prve dvije borbe sam pobijedila predstavnice Rusije u četvrtfinalu i polufinalu, a u finalu sam pobijedila predstavnicu Bjelorusije od koje sam već prethodno bila izgubila na Europskom prvenstvu koje se držalo prije dvije godine u Džeru. Očekivali smo da će borba biti teža od prethodnika, ali je napravo ispala najlakša i najprije sam je riješila. Tako da mogu reći da sam zadovoljna i da je ovo jako dobar pokazatelj za nadolazeća natjecanja i smatram da sam spremna i za iduća natjecanja i za Europsku prvenstvo koje će se održati krajem 10. mjeseca. A uspješno je završena Festa pod jedrima 41. Južno-dalmatinska regata. Pobjedu je odnio Gringo 3 kormilara Roberta Sandalića iz jedriličarskog kluba Uskok, dok je najbrži brod ovogodišnje regate Stravaganca Nika Kmetovića. Ukupno 35 brodova nastupilo je na ovogodišnjoj Južno-dalmatinskoj regati, koji su imali idealne uvjete sva tri dana jedrenja. Na kraju slavlje Gringa 3 i Stravagance, čiji je kormilar iznimno ponosan i sretan zbog ostvarenog plasmana. Regata je bila super, jako zahtjevna za nas, s obzirom da imamo novi brod, novu posadu. Prvi dan je bilo dosta vjetra, tako da smo odmah se bacili u vatru prvi dan, ali to smo uspješno odradili. Drugi dan je bilo malo manje vjetra, bilo je isto jedno super jedrenje. Doduše, u tom malo manje vjetra smo mi uspjeli naći još manje vjetra, pa smo malo zakišali, tu su nas drugi prošli, ali to smo sve nadoknadili ovaj treći dan, kad je bilo jugo i taj dio smo odradili vrhunski, evo, uspjeli smo završiti prvi ukupno ispred svih ostalih. Kmetović ističe kako je novi brod projekt koji je započeo 2012. te je jedan od najkompleksnijih brodova na svijetu. Cijel je napravljen od karbona i titana, ima rotirajuću kobilicu, znači kobilica se rotira oko cijelog broda, izlazi pod 100 stupnjeva s jedne strane, 100 stupnjeva s druge strane. Ima puno hidraulike, elektrike, elektronike, kompjutera, ima ogromna jedra. Posada broda prema riječima Kmetovića je najbolji mogući dokaz kako su iskustvo i mladost dobitna kombinacija. Posad je par mojih prijatelja koji sa mnom jedre već godinama, to su Ivan Lovre i Mile, i oko nas se okupilo još par momaka koji su stvarno željni jedrenja, nisu profesionalci, čak nisu ni neki vrhunski jedriličari, ali imaju toliku volju i želju.
Zanimljivost je kako je posada najbržeg broda ovogodišnje južno-dalmatinske regate imala tek dva treninga, a time je uspjeh još veći. Južno-dalmatinska regata održava se od davne 1981. a rekordno izdanje bilo je 1994. kada su sudjelovala 62 broda. Nakon što su prije tjedan dana ostvarili jedno od najboljih rezultata u povijesti na prvenstvu Hrvatske, plivači Juga jutros su povodom tog uspjeha bili na prijemu kod župana Nikole Dobroslavića. Kamere Dubrovačke televizije snimile su prijem jugaša, a donosimo i njihove dojmove nakon završetka sezone. Ukupno 22 medalje, od kojih 8 zlatnih, osvojili su članovi plivačkog kluba Jug na posljednjem natjecanju prvenstva Hrvatske koje se održalo u Zagrebu. Seniorski prvaci Hrvatske postali su Mišel Brassard dva puta, Mario Šurković i muška seniorska štafeta, što je uspjeh za pamćenje. Tim povodom primio je jugaše župan Nikola Dobroslavić, koji je pohvalio klub, trenere i iznimne rezultate dubrovačkih plivača. Znači, prvo bih htio spomenuti zlatne medalje koje sam osvojio u apsolutnoj mlađoj seniorskoj kategoriji na 100 i 200 leptir. Osvojio sam i srebro u mlađoj seniorskoj i broncu u seniorskoj kategoriji na 50 leptir. I još sam sudjelovao u dvije štafete na 4x200 slobodno, gdje smo osvojili zlato u seniorskoj kategoriji, a na 4x100 mješovito, gdje sam isto sudjelovao, smo osvojili srebro. Tu smo naravno jako zadovoljni sa svim tim medaljama i koje ekipa isto. Mario Šurković uz Brassarda je jedan od najboljih plivača Juga. Istaknuo je za naše kamere kako je zadovoljan ostvarenim. Da, sad imamo 3 tjedna pauze i nakon toga se naravno vraćamo u bazen po staro i bit bolji. Šef struke Dubrovačkog kluba iznimno ponosa na sve, a pogotovo na posljednje rezultate članova koji su na najbolji mogući način zaključili sezonu. To je bio jedan od najvećih uspjeha našeg kluba uopće na državnim prvenstvima. Ono što svakako treba istaknuti da smo imali 22 medalje u svim kategorijama, znači od mlađih juniora, juniora, mlađih seniora i seniora, a posebno važno je istaknuti da smo imali dva seniorska prvaka Hrvatske, dvostruki Mišel Brassard i jedan put Mario Šurković, a isto tako povijesni uspjeh je napravila naša seniorska štafeta koja je bila u seniorskoj kategoriji prva na 4x200 slobodno. Doista ove praktično ova poplava medalja sa državnog prvenstva je velik uspjeh. Mi smo htjeli ovim pokazati da nam je to važno, da je važno ne samo nama u županiji, nego svim našim sugrađanima i da želimo da se to evo i na ovaj način obilježi. Ako je suditi prema riječima Šurkovića, u novoj sezoni zaočekivati je još mnoštvo medalja i uspjeha na državnim i međunarodnim natjecanjima. Na kraju sporta izdvojit ćemo kako je druga momčad stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color ostvarila plasman u prvu ligu, a košarkaški klub Dubrovnik pojačao je momčad s čak 3 nova igrača. O svemu više sutra u Dnevniku, a do tada, poštovani gledatelji, lijep pozdrav! I u danima pred nama sunčano i jako vruće. Pretežno sunčano i vruće, poslijepodne u unutrašnjosti ponajprije uz gorje, umjeren razvoj oblaka uz malu vjerojatnost za kratkotrajnu kišu ili poneki pljusak. Vjetar slab, ujutro uz obalu slaba bura, danju većinom jugozapadnjak i zapadnjak. Najniža temperatura između 15 i 20, na Jadranu od 22 do 27, a najviša dnevna uglavnom između 30 i 35 stupnjeva. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji sutra većinom pretežno oblačno uz visoke temperature zraka. Najveće vrućine očekuju se na neretvanskom području, gdje bi termometar mogao pokazivati iznimno visokih 38 stupnjeva Celzijevih. Prosječna temperatura mora u našoj županiji je 26 stupnjeva. U gradu se sutra također očekuje lagana naoblaka koja neće utjecati na temperature zraka koje će biti prave ljetne. Kretat će se od jutarnjih 28 do najviša dnevna 32 stupnja. Vjetar slab, zapadni.
Sredinom tjedna na dubrovačkom području, ali i u ostatku Hrvatske, očekuje se vrhunac toplinskog vala. Temperature će se kretati oko 35 stupnjeva. Biometeorološke prilike će, slično kao i prethodnog dana, na području većeg dijela zemlje biti povoljne. Stabilni atmosferski uvjeti će imati pozitivan utjecaj na zdravstveno stanje i raspoloženje kroničnih bolesnika i meteoropata. Uz umjerenu opasnost od toplinskog vala na području južnog Jadrana, osobitu pozornost na zaštitu zdravlja trebaju obratiti bolesnici koji boluju od krvožilnih i srčanih bolesti. Preporučuje se izbjegavati boravak na direktnom suncu i teži fizički rad u najtoplijem dijelu dana, odjenuti laganiju i prozračnu odjeću, konzumirati laganiju prehranu i uzimati dovoljne količine tekućine, te koristiti adekvatnu zaštitu od štetnog UV zračenja. Pratili ste Dnevnik. Ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije, a do sutra, cijenjeni gledatelji, lijepi vam pozdrav!